Ćao ljudi, šta imamo danas za vas? Imamo jednu specijalnu nekretninu u Hagebrunu. Imamo ovdje sve zajedno 511 kvadrata, sastavljene sa dve kuće. Ova kuća je građena 1993. godine. Do nas imamo još jednu iz 2008. Mi smo sad gore u galeriji. Kuća je tako građena sa jako puno svetlosti. Na desnoj strani imaš kupatilo sa toalete. Ovdje se nalazi jacuzzi. Kuće su kompletno u jednom mirnom stanju. Znači, ako tražiš odmor za dušu, onda se ovdje nalaziš na tačnoj adresi. Na lijevoj strani imamo ovdje grejanje. Znači, prostor gdje možete perilicu, sušilicu da stavite. Znači, grejanje. Kuća ima veliki plac. Imaš isto ovdje kao bazenčić gdje su one zlatne ribice. Poželi sreću, ispunit će ti se. Šalim se. Imamo ovdje ove bigibare kao garderobicu. Možeš znači ovdje da napraviš dečju sobu, jer kuća je tako koncipirana znači za puno svetlosti, puno prostora, ali manje soba, sve otvoreno, sve u staklu, sve u prozorima. Znači, sam si gore na brdu. Imamo uz plac, znači uz kuću 9271 kvadrat zemljišta. Kuća ima 511 kvadrata, kako sam rekla, ovaj deo je iz 1993. godine. Onaj drugi deo je znači iz 2005. Normalno ovdje se u kuću ulazi. Možeš ovaj plac ekstra da kupiš ako ti se, na primjer, ako ti ovo od cijene previsoko. Znači, vama bi moglo 3500 kvadrata da kupiš placa ili sa 7500 kuću, kvadrata, prostite. Ovo vam se nalazi jedna velika primača soba sa otvorenošću. Gore dolazite znači do bazena i isto wellness znači deo. Velika terasa, to je sve nešto posebno. Pločice su iz Italije, su dizajna pločice sa mramorom. Namještaj znači ne ostaje, sve što je fiksno ugrađeno, to da, kuhinja napravi kupatilo. Ovo rez drugo će sve znači da bude isklonjeno. Naravno možemo da se dogovori u vezi cijene, u vezi svega ako vam se sviđa. Ovom se nalazi kuhinja. Imamo dvije kuhinje, znači jednu kuhinju ovdje. Također pored imamo jedan mali špajz. Podno grejanje imamo svuda, greje se sa gasom. Također nam se ovdje nalazi jedno kupatilo. Ove su pločice znači pozlačene i umivionik. Znači svaka etaža ima svoje kupatilo. Kuća je stvarno ekstra. Sam si ovdje maltene, nemaš direktno komšiju, sad da je baš ovdje pored tebe. Ajde pokažem ti ovaj drugi deo od kuće. Ovo je sad deo 2008. godine građen. Znači sad će biti sve ovo u jednom delu. Kuća je baš jako, jako lijepo građena od jednog švicarskog arhitekta, jako napravljeno posebno, koncipirano isto kako naravno kad djeca crtaju kućice. Stvarno jako slatko. Ovo bi mogo da napraviš ili za povrće ili za bašću, sa cvećem, sa velikim pogledom. Gdje je ona stolica betonska, on se nalazi gore kao plantaža od voća. Idemo, znači dalje, znači tu se kroz Wintergarten prolazimo. Ovdje imamo isto jednu sobu gdje se možeš da odmaraš za wellness. Kad dođeš od stresnog dana, znači da dođeš kući, da se odmoriš. Na lijevoj strani ti se nalazi kuhinja. Ona skoro nije ni korištena od ovoga vlasnika. Također na ovoj strani imamo kupatilo sa ovim naranđastim pločicama. Jako lijepo za oči, znači odmor za dušu. Također imaš jedan veliki biro sa pogledom u bašću. Kako ćete vi ovu kuću da namjestite, to je naravno na svakom čovjeku, na njemu, sad sam moj predlog bio, ne. Idemo znači gore u gornju etažicu. Kako vidite, jako, jako je svetlo, pogled je fantastičan. I naravno puno ima tog zemljišta. Također ovdje se nalazi jedna fantastična ili primača ili spavača. Kako ćeš ti to da napraviš? Možeš isto naravno da pregradiš da napraviš ovdje dve sobe ili samo jednu. Oni dole beli boksovi su garaže i također ovaj cufat gore, znači tu s tim možeš da dođeš s autom do kuće direktno ili parkiraš dole. Kod tih garaže možeš da staviš isto dva auta. Onda imaš oni kamenje dole u onom krugu.
To je za budizam pretežno ili ne sad da me pogrešno shvatite, ali možeš naravno ideš cijeli krug i kad dođeš u sredinu, smiješ si jednu želju da poželiš i ona ti se ostvari. Ja, veruj i bit će sve u redu. Ja, dalje imamo još jednu spavaču sobu, dečju sobu. Kako sam rekla, namještaj ne ostaje. I ovo su isto 3 jelke posađene. Vlasnik mi je rekao da je to dato kao ime 3 sestre. Drveće isto, znači, kako se kaže, priroda. Ja, još jednom, znači, sve zajedno. Oprostite, imamo ovdje još jedno, znači, kupatilo. Isto jako, jako lepo. Kako vidite, znači, to je sve ugrađeno sa posebnim darom, sa posebnom, znači, konstrukcijom. Nije sad ono klasika. Ima svoj šarm, znači ako želiš da se povučeš u prirodu, da budeš jednostavno sam, onda je ovo idealna nekretnina. Naravno, nije mala cena, možeš da kupiš kuću za 3.450.000 ili za 4.800.000, sve zavisi koliko ćeš, ili ćeš uzeti za 4.800.000 ili kupuješ 9.270 placa sa obodve kuće ili da kupiš 7.500 kvadrata placa sa obodve kuće. Znači 2 su cijene, 2 su objekta, ali možeš naravno i taj plac sam da kupiš sa 3.570 kvadrata bi bio plac, 1,4 miliona. Bisamberg nije daleko, u suštini si 15 minuta od centra grada, znači od srca Beča, pa nam se sad javi, dođi, pogledaj. Kuće su stvarno, znači nekretnina je ono posebna, ima svoj touch. Želimo ugodan dan i radujemo se na naš zajednički termin.